Predsjednik Kluba zastupnika HDZ-a, potpredsjednik stranke Branko Bačić, naši gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Jučer, to jest danas, će evo biti formalno potvrđeni novi članovi vlade. Hoće li im trebati dugo da se uhodaju? Pa neće. Svi oni više ili manje su već involvirani u resor koji će danas preuzeti. Gospođa Šimpraga je već 2 godine zastupnica u Hrvatskom saboru. Ona se i kao zastupnica, a i kao zamjenica župana Šibensko-kninske županije bavila manjinskim pitanjima, pitanjima prava nacionalnih manjina, tako da će ona praktično nastaviti onaj rad koji je imala i kao zastupnica u Hrvatskom saboru. Gospodin Piletić je bio i zamjenik župana, 2 puta izabran gradonačelnik Novske sa vrlo visokom postotkom povjerenja svojih sugrađana, bio je saborski zastupnik, a već tjednima zna da će biti kandidiran i predložen za ministra, tako da je čitavo vrijeme nastojao se što više senzibilizirati sa problemima u socijali, sa zahtjevima sindikata, sa radnim zakonodavstvom. Tako da ja mislim da mu neće trebati 100 dana sigurno. I gospodin Filipović također je mlad čovjek, uspješan, profesor na Ekonomskom fakultetu, surađuje sa sadašnjim ministrem Ćorićem, pripremao se za tu dužnost i ja mislim da neće trebati, da će vrlo brzo biti uključeni. Hoće sad ovi odlazeći ministri biti kao ministri u sjeni? Hoće li oni biti mentori i uz nove ministre, dakle, barem kod ove primopredaje? Pa danas, nakon imenovanja, nakon glasovanja u Hrvatskom saboru, slijedi primopredaja resora i nakon toga će odgovornost preuzeti novo imenovani ministri. Nema nikakvog mentorstva niti potrebe. Rekonstrukcijom vlade ministri napuštaju svoj resor, dolaze novi i tu je odgovornost na novima i nikakva. Vjerujem da će određeni savjet, ako bude trebao i tako, uvijek biti ne samo od njih, nego i od nas koji smo uključeni u rad vlade, bilo u vladi, bilo u saboru, ali nikako mentorstvo su ljudi koji imaju svoj integritet, koji su preuzeli odgovornost i koji će upravljati tim resorima. Malo prije je bio Nikola Grmoja u gostima, pa kaže za ministra Ćorića da to nije tek tako, dakle, smjena zbog toga što je on stručnjak za monetarnu politiku pa se poželio ići u HNB, nego da su to isto pravosudne okolnosti i strah da će tu biti problema s njegovom pozicijom. Kakve su bile okolnosti njegove ove rekonstrukcije? Pa ne bih ja komentirao Nikolu Grmoju. Ima je on, čini mi se upravo na vašoj televiziji, jednu izjavu koju je već sutradan nakon što je gospodin Kapulica prošao kroz test poligrafa, je pokazao se da ne drži do svoje riječi. Prema tome ja sam mislio da je on više izvan politike. Ali evo, postavili ste mi pitanje koje se odnosi na kolegu Ćorića. 5,5 godina je bio član vlade. Prema tome, on je u ovom trenutku rekao da su pred njim neki novi izazovi i u dogovoru sa predsjednikom vlade i stranke povlači se iz vlade. Ta špekulacija o nekakvom pravosudnom epilogu koji bi zahvatio gospodina Ćorića neće, ukoliko bi to bilo točno, da je on na bilo koji način involviran ili kriminiran u tom postupku, neće ga spasiti ni njega ni nikoga od nas i ne smije spasiti nikakva pozicija u hrvatskom društvu. Pa evo vidim, takav slučaj imali smo sa gospodinom Horvatom koji je kao službući ministar bio hićen. Dakle, to su smiješne konstatacije. Gospodin Ćorić je odlučio zajedno sa predsjednikom da se posveti nekakvim drugim poslovima i to je bio razlog odlaska iz vlade. A osim toga, taj postupak na koji se aludira je već dugo vremena u tijeku, u istrazi i tako dalje. Prema tome, da je bilo tu bilo čega, bio bi već taj postupak, što se tiče kolege Ćorića,
provedena. A kako će se operativno riješiti sad njegova nova pozicija željena viceguvernera HNB-a? Hoće li netko biti smijenjen tamo ili će se otvoriti novo radno mjesto? Ne, ne. Upražnjeno je mjesto viceguvernera. Uh-huh. Upražnjeno je mjesto viceguvernera Hrvatske narodne banke. Već u proceduri Sabora od strane nadležnog matičnog radnog tijela prijedlog prema klubovima zastupnika da predlože svoje kandidate za mjesto viceguvernera i mi ćemo vrlo vjerojatno sada i na sjednici predsjedništva Sabora idući tjedan nakon toga kroz klub procesuirati to imenovanje. Prema tome nikakvog nema novog imenovanja, otvaranja nikakvog novog mjesta viceguvernera, nego je ono upražnjeno. Uh-huh. A gdje će se smjestiti ministar Ćorić? Kako gdje? Dakle, kako će se provesti postupak njegovog zapošljavanja sad u HNB? Dakle, viceguvernere, Savjet Hrvatske narodne banke, odnosno viceguvernere, imenuje Hrvatski sabor. Uh-huh. U točno propisanoj proceduri, sukladno zakonu o Hrvatskoj narodnoj banci, odbor za imenovanje, u suglasnost odbora za proračun i financije državnog proračuna, predlaže Hrvatskom saboru imenovanje viceguvernera, nakon čega se klubovi usuglašavaju, predlažu kandidata i onda kroz raspravu u Saboru provodi se rasprava, nakon provedene rasprave o tome se glasuje. I sad nakon rekonstrukcije u oporbi su nezadovoljni, neki kažu da su očekivali veću rekonstrukciju, neki kažu da bit će toga još, smijenili ste, dakle, koliko se promijenilo, nekih 18 ministara, a jedan dio oporbe žarko želi raspustiti Sabor. Koliko vam se to čini neizgledno? Dakle, vi ste obuhvatili praktično dva mandata kad govorite o broju ministara koji su se rekonstruirali u 6 godina vlade Andreja Plenkovića. Andrej Plenković je za par dana postati najdugovječniji premijer u povijesti suverene Hrvatske. Prema tome, to je jedan proces u kojemu je jasno, kao i u svakoj vladi, kao i u svakoj državi, dolazi do određenih osvježenja na pola mandata u određenim trenucima kada mandatar, predsjednik vlade to ocijeni. U ovom mandatu, koji je još, čini mi se, 2 mjeseca, bit će pune 2 godine, 3 mjeseca bit će pune 2 godine, rekonstruirano je, promijenjeno je s današnjim danom 25% vlade, 4 ministara, ako uključimo i ministra Horvata. Prema tome, ja mislim da je to jedno značajno osvježenje u Ali radu vlade. Ali isto silom neprilika, dakle, to je ono što kažu, dakle, uslijed uskokovih istraga ili nekakvih afera ili velikih pritisaka koji su se dogodili, dakle, i medijski pritisci, i korupcijske afere. I ova rekonstrukcija i prijašnje rekonstrukcije, izuzev ostavke ministra Horvata, su odluka predsjednika vlade i zašto od prvog dana ima odriješene ruke, potpunu autonomnost, slobodu i od svoje stranke, s jedne strane, i s druge strane, od strane vladajuće većine. Vladajuća većina je apsolutno sigurna, stabilna. Mi smo prekjuče imali sjajan sastanak u Banskim dvorima, sastanak vladajuće većine koji je bio iznimno pozitivan, u kojemu smo raspravili brojne teme koje su pred nama, analizirali smo ove 2 godine mandata koje su iza nas i ono što mogu kao predsjednik najvećeg kluba u toj vladajućoj većini reći da imamo sjajnu, doista sjajnu suradnju sa manjinskim zastupnicima i sa predstavnicima liberalnih stranaka u Hrvatskom saboru i to je ta većina sigurna i stabilna. Nemamo nikakvih, mi smo to puno puta komentirali, komunicirali, ne tražimo mi ničije ruke, ne tražimo ničiju podršku, osim ukoliko pojedini zastupnici ili političke stranke u projektima vlade, u zakonima ocijene da su to projekti dobri za Hrvatsko i hrvatsko društvo. Kao što je recimo naglasio gospodin Zekanović. Pa ja ne znam u kojom je to trenutku gospodin Zekanović podržao vladu i bio pa evo, uz nas. Rekao je u ponedjeljak da je u oporbi, ali da će podržati, dakle, svaki projekt vlade za koji se slaže. Pa ja mislim da
nije to, blizak je nekako stavovima u zadnje vrijeme. Da se najprije vratim na raspuštanje sabora, to ste mi pitanje postavili. Dakle, mi ćemo idući tjedan raspraviti prijedlog za raspuštanje sabora koji dolazi iz lijeve oporbe i od Mosta. I mi ćemo u toj raspravi, a što je još važnije, i nakon toga demonstrirati snagu i sigurnost, stabilnost vladajuće koalicije. Tako da mi je taj prijedlog, osim pokušaja dodatne vidljivosti u političkom prostoru oporbe i onih koji zagovaraju raspuštanje sabora, to onako djeluje dosta deprimirajuće za oporbu, jer će tek tada vidjeti koliko je čvrsta i stabilna vladajuća većina. Tako da nema govora o raspuštanju sabora. Kad je vladajuća većina stabilna, kad je sigurna i stabilna vlada, takvi pokušaji su za mene apsolutno odmah u startu promašeni. A što se tiče gospodina Zekanovića, i on i svatko drugi u bilo kom zakonu je dobro došao, ali za nikim mi ne trčemo, nikoga ne povlačimo za rukav. Imamo 77 stabilnih ruku koji su sigurne i stabilne. I prije je bilo zastupnika koji su pojedine projekte hrvatske vlade podržali u Hrvatskom saboru. Mnogi smo zakonima donijeli i sa više od 77 ruku. Ako će neki od tih zakona koji su sada pred nama podržati gospodin Zekanović, je dobro došao, ali nikako on nije član vladajuće većine. Ako se određena postupanja koje radi Hrvatska demokratska zajednica ili vlada Republike Hrvatske poklapa sa i njegovim razmišljanjima, dobro, ali ja to ne vidim kao... suradnika u oporbi, to je... Pa on je jasno komunicirao, ja ne bih želio biti njegov odvjetnik, niti imam potrebe biti njegov odvjetnik. On je jasno komunicirao da on ne može podržati lijevu, liberalnu opciju u Hrvatskom saboru, niti na budućim izborima. A isto tako da je jasno smjestio Most sa njegovom krilaticom Može Most. Prema tome, ne bih ja ulazio u njegove političke procjene. On sam zna kako će djelovati u Hrvatskom saboru. Nakon salvi uvreda predsjednika Republike prema premijeru vladi HDZ-u, bila je najavljen taj bojkot uopće bilo kakve suradnje. Taj bojkot jučer na Klisu nije uspio. Došao je predsjednik rame uz rame s premijerom. Kako vam se to čini? Pa najprije je potrebno reći da je predsjednik taj koji bojkotira vladu. Naime, upoznati ste i javnost je upoznata. Ja to sada i želim ponovno naglasiti. Vijeće da je predsjednik, da je predsjednik 24. veljače, ima 65 punih dana od kada je započela agresija, invazija Rusije na Ukrajinu. Predsjednik vlade u petom satu te invazije uputio prijedlog predsjedniku Republike Hrvatske da se sazove Vijeće za nacionalnu sigurnost. Od tada do danas to vijeće nije sazvano. Ja ne znam što bi to trebalo biti dramatičnije u svijetu, Europi i Hrvatskoj, da bi se onda sastalo Vijeće za nacionalnu sigurnost. Predsjednik je ocijenio da to neće, da to ne treba, iz njemu znanih razloga, meni nepoznatih, bojkotira vladu u jednom vrlo važnom sastanku. Ovo što smo mi sada rekli, mi smo rekli da nam je teško biti dobar domaćin predsjedniku vlade u trenutku kada tu vladu kriminalizira i kada za našu stranku, čiji dužnosnici bi trebali biti njegovi domaćini, naziva bandom i kriminalcima. I u takvoj situaciji smo rekli da nam na takve događaje nije dobro došao. Ali ovdje se sinoć radilo o proslavi 31. rođendana obljetnice 4. gardijske brigade, njihova udruga branitelja veterana 4. gardijske brigade pozvala je predsjednika vlade, bio je vrh vlade i vrh stranke sinoć na toj proslavi i mi smo se, moram reći, jako ugodno osjećali među svojima, tako smo i primljeni. I poruke koje je predsjednik udruge, gospodin Boris Lapenda, iznio sinoć u svom pozdravnom govoru su i njegove ocjene, političke ako hoćete, koje je on tamo iznio, apsolutno su u skladu sa našim promišljanjima vlade, promišljanja Hrvatske demokratske zajednice. Mi smo znali da će tamo doći predsjednik Republike, mi smo to znali, međutim, mi na kraj pameti ne bi palo da ne bi došli na poziv
4. gardijske brigade. Mrvicu mi smo se je tamo... zakasnio premijer pa se već mislio da... Pa nismo kasnili, mi smo prije toga bili na Dračevicu u kapeli Svetog križa gdje smo položili vijence i upalili svijeću za sve poginule njih 200 pripadnika 4. gardijske brigade i onda smo do tvrđave na Klisu u špaliru koji nas je dočekao i pozdravili se sa brojnim prijateljima i mojim dragim prijateljima s kojima već dugi niz godina surađujem iz 4. gardijske brigade, se probijali do samog prostora i pozornice i mjesta gdje smo sjedili, tako da se ne radi o kašnjenju, nego jednostavno smo tu malo više, rekao bih, vremena izgubili dok smo se ispozdravljali sa svima koji su htjeli predsjedniku vlade dati ruku. A hoćete reći da je dakle, neko gostoprimstvo prema premijeru bilo toplije sinoć nego prema predsjedniku? Pa ja to ne bi mjerio. Vjerojatno je to javnost mogla vidjeti, čuti. Ja sam ne bi ponavljao ono što je rekao predsjednik udruge, ali je predsjednik udruge jasno iznio stavove, pogotovo u ovom novom političkom temi koja okupira hrvatsku javnost, a koja se odnosi na pomilovanje. Gospodina Perkovića i Mustača su iznijeli tezu branitelja, hrvatskih branitelja, a 4. gardijska brigada je jedna od udarnih brigada Domovinskog rata i taj njihov stav je apsolutno se poklapa sa onim što mi govorimo i što od prvog dana zagovaramo kad je u pitanju pomilovanja. Predsjednik stavlja naglasak na temu ako se sami ne pobrinemo za sebe neće nitko, misleći na velike probleme s izbornim zakonom i ovim procesom koji se nije riješio u Bosni i Hercegovini, ali i s ovim što je uperio prema Finskoj i Švedskoj i cijelom u kontekstu njihovog pristupanja u NATO. Kako vi ocjenjujete tu diplomaciju? Evo, opet sugovornik prije kaže ako tiha diplomacija ne radi, onda treba napraviti nešto da se privuče pozornost. U politici je vjerodostojnost i važna kako biste bili uvjerljivi onome kome se obraćate. Ja bih podsjetio opet da je 2010. godine predsjednik Republike Hrvatske bio u izbornoj kampanji gospodina Komšića. A gospodin Komšić je član predsjedništva Bosne i Hercegovine koji bi trebao zastupati hrvatski narod, ali od njega nije izabran. Prema tome, taj dan svojevrsni salto mortale predsjednika Republike Hrvatske kad je u pitanju pozicija hrvatskog naroda, izborni zakon, treba naglasiti. Tim više što je u međuvremenu bio i predsjednik vlade Republike, to je bio tada oporbeni predsjednik SDP-a, kasnije na izborima 2011. godine postao predsjednik vlade. U tom njegovom mandatu 2014. godine su bili opći izbori, kao što su i sada pred nama u Bosni i Hercegovini. Bilo je vremena kada je na Europskom vijeću predsjednik Republike Hrvatske mogao zagovarati ono što zagovara danas, tada to nismo čuli. A 2010. i prije 2010. od 2000. pa ako hoćete i do danas je stav Hrvatske demokratske zajednice i vlade koju predvodi Hrvatska demokratska zajednica uvijek isti, uvijek jednak. A to je da se mi zagovaramo punu konstitutivnost i jednakopravnost hrvatskog naroda koji trebaju imati takav izborni zakon koji će im jamčiti punu ravnopravnost u Bosni i Hercegovini. Tu je naš stav jasan i u svakom trenutku se za njega zalažemo, pa i sadašnji donošenje na razini Europskog vijeća strateškog kompasa gdje smo se jasno izborili da to uđe kao jasni putokaz međunarodnoj zajednici. Ali sad su u nemilosti budu li po ovom zakonu prošli izbori u listopadu? Prema tome, na nama je da i dalje nastavimo se boriti svim mogućim pravnim sredstvima da se Hrvatima omogući ta ravnopravnost jer ovaj zakon je nepravedan, nepravičan, po nama je i neustavan. I nije u suglasju i u skladu sa Daytonskim sporazumom. I učinit ćemo sve i dalje da se omogući ta jednakopravnost. A što se tiče blokade drugih država, ja sam bio ministar u vladi Republike Hrvatske kad sam prolazio kroz traumu blokade koju nam je Slovenija postavila vezano za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, a u dijelu koji se odnosi na granicu u Savudrijskoj obali. Slovenija je tu blokadu postavila pod pritiskom međunarodne javnosti. Ona tada popustila, napravili smo određeni arbitražni sporazum koji je tada omogućio nastavak tog procesa.
nije dobro, čini mi se, blokirati druge države u njihovim strateškim nacionalnim interesima zbog toga što i nama netko sutra može istom mjerom uzvratiti. I takva pozicija mislim da čini prije svega štetu našim i Republici Hrvatskoj i našim sunarodnjacima u Bosni i Hercegovini, vrši njihovu dodatnu izolaciju. I mi ćemo učinit ćemo sve kao jedna demokratska, razumna država članica i Europske unije i NATO-a, da se kroz te institucije izvrši pritisak na prije svega bošnjačke stranke u Bosni i Hercegovini i njihovim predstavnicima da prihvate ovaj izborni zakon koji će omogućiti punu ravnopravnost hrvatskog naroda. Pratit ćemo. Hvala vam, gospodine Bačić, na ovaj razgovor za Novi Hvala dan. Hvala vama.